narod. On je istakao 3 stvari koje Finci rade kako bi održali visoku kvalitetu svog sretnog života. Ne uspoređuju se s drugima. Ne uspoređujte se i ne hvalite se svojom srećom. Parafraza je riječi poznatog finskog pjesnika Eina Leina, kojih se Finci drže kao životnog principa. Uspjehom i bogatstvom se ne razmeću. Materijalno se ne smatra nečim čime bi se trebalo hvaliti. Puno im je bitnije da su sretni i baš kao i svi drugi. U Finskoj je najnormalnija stvar na svijetu da se i oni jako bogati voze javnim prevozom, a ne parkiraju skupi automobil usred pješačke zone kako bi ga svi primijetili kao kod nas. Martela savjetuje da se usredotočimo na ono što nas čini istinskim sretnima, umjesto na to da li izgledamo drugima uspješno. Provode puno vremena u prirodi. Čak 87% Finaca izjavilo je u istraživanju iz 2021. da im je priroda važna jer im pruža duševni mir, daje energiju i opušta ih. Dio je finskog folklora odlazak u prirodu i boravak sa porodicom u brvnarama bez luksuza poput tekuće vode ili struje. I kada nisu na godišnjem i ne mogu sebi to priuštiti, Finci se trude što više vremena provoditi na zraku i šetati. Pa iako nikako ne možete provoditi više vremena u prirodi, Martela predlaže da prirodu unesete u svoj dom i obogatite ga zelenilom. Vjeruju jedni drugima. Što je povjerenje unutar neke zajednice veće, tu su njeni građani sretni, pokazala su brojna istraživanja. Finci cijene iskrenost i međusobno sebi vjeruju. Djeca se igraju i voze javnim prevozom bez nadzora, a ako izgubite čak i vrijednu stvar poput laptopa, možete biti sigurni da će vam biti vraćena. Martela tvrdi da se povjerenje u zajednici gradi od sasvim malih stvari, na primjer ljubaznosti prema neznancima, otvaranjem vrata ili ustupanjem sjedala u javnom prevozu. Sigurno je da i kod nas ima svega ovoga, ali razlika je u tome što su u Finskoj to životni principi, standardi i filozofija življenja. Možemo li to primijetiti i kod nas?